buduće kuhinje u kojem se trenutačno nalazimo činit će otvoreni koncept zajedno s blagovonicom i dnevnim boravkom. Klijentima je najvažnije imati dovoljno radne površine kao i dovoljno mjesta za skladištenje, a nisu zatvorene niti za nešto hrabrije boje pri finalnom uređenju. Korak po korak, izmjera, iscrtavanje, idejno rješenje, realizacija, krećemo na posao. Nakon izmjere, vrijeme je da napravimo tlocrtno rješenje. Sam prostor kuhinje ima 10 kvadrata, no zajedno s blagovaonicom i dnevnim boravkom bit će dijelom otvorenog koncepta, pa neće djelovati skučeno. Pri projektiranju ove kuhinje moramo zadovoljiti zahtjeve klijenata za dovoljno radne površine. Kako bismo to postigli, nasuprot samih kuhinjskih elemenata smjestit ćemo šank koji će dobro poslužiti kao dodatna radna površina ili pak mjesto za objedovanje. Visokim elementima duž 2 zida dobit ćemo dovoljno skladišnog prostora. Želju za jakim i odvažnim bojama zadovoljit ćemo dubokom plavom koja nije uobičajeni izbor većine kada je u pitanju kuhinja, ali u kombinaciji s bijelim radnim plohama u konačnici djeluje vrlo efektno. Mirjana će izabrati i sve materijale, pa onda možemo krenuti u daljnju realizaciju projekta. Budući da smo se odlučili za plavu varijantu kuhinje, odabrala sam Feniks jer mi se stvarno sviđa ta mat barošunasta završna obrada kao i činjenica da je riječ o vrlo otpornom materijalu. Radna površina bit će od bijelog laminama. To je često moj izbor jer dolazi u tankoj varijanti koja prostoru daje profinjenost. Nakon što su svi naručeni elementi stigli, vrijeme je za stolarske radove. Malo po malo prazan prostor počinje nalikovati na kuhinju. Jake boje na frontama kuhinjskih elemenata u kombinaciji s radnim plohama u svjetlom laminamu u dekoru mramora ovoj kuhinji daju suvremen i prilično hrabar izgled, za kakav se je potrebno odvažiti. Dovoljno je prostora za kuhanje, skladištenje, ali i eventualno smještanje blagovaonskog dijela uz šank. Sada kada je sve gotovo, mogli bismo reći da projekt od idejnog rješenja odstupa tek u nekoliko sitnica. Svi zahtjevi klijenata, i oni funkcionalni i oni estetski, su zadovoljeni, a bojama i materijalima se uklapa u ostatak uređenja. Čim smo počeli razmišljati o ovom projektu, kad su klijenti željeli u stvari da nešto bude zaista posebno i da budu jake boje, ja sam se odmah sjetila Feniksa. I meni ti ovaj Feniks bio, znači, to je to, i rekla sam, nemate pravo izbora. Da, i mislim da je to bio super odabir, ovaj Blue Fest, ova plava, indigo plava boja, ono stvarno onako upečatljiva i jaka. Feniks, opet znamo, jer smo puno puta pričali koliko je dobar, kvalitetan, neće biti otisaka prstiju, neće se pregati, neće se grebati, tako da mislim da je odabir odličan. I laminam smo koristili, to si vidio? Tako je. I evo, tu se pokazuje ono svojstvo laminama, koliko on, isto smo puno puta pričali, čvrst, kvalitetan, ali baš zbog toga što je takve kvalitete, on može biti tanak, 12 mm, djelovati elegantno, a isto tako mogu se napraviti varijante da je malo deblja ploča. Sve iz njega moguće. Ja ovaj putem nisam dala u stvari pravo izbora, samo sam rekla laminam i Feniks, i to ova boja i gotovo. Must have, da, super.